jedno pitanje koje sam ja postavljala i ranije, a rečeno mi je znači na sjednici da je da treba sve dostaviti u pismenom znači formi. Radi se naime o mjesnoj zajednici Izbično i o projektu znači igrališta, odnosno uređenja školskog dvorišta i uređenja parkinga. Kontaktirala sam znači gospodina Tihomira Crnca koji je sve znači cijelu dokumentaciju dostavio 8. ožujka znači u ured gradonačelnika i ured predsjednika gradskog vijeća. A evo imam da ja i ovdje gospodine. Nije dostavljeno ništa. Ok, nema problema. Je li ured gospodina gradonačelnika dostavljeno? Yes. Ok, dostavljeno je, znači konstatiram da je dostavljeno ured gradonačelnika. Evo ja ga imam ovdje pred sobom pa ću ga dostaviti evo predsjedniku gradskog vijeća da se može uvrstiti znači ovaj radni materijal. Kao što sam već ja ranije govorila, znači mjesna zajednica Izbično je jedina na području grada Širokog Brijega koja nema uređeno školsko dvorište. To je od iznimne važnosti, a evo i pročitat ću čisto za javnost, znači i dopis predsjednika mjesne zajednice Izbično Tihomira, zahtjev za financijsku potporu asfaltiranja školskog igrališta i dijela prostora ispred ulaza u školski objekat. Poštovani, ovim dopisom zamoljavamo za financijsku potporu realizacije projekta asfaltiranja školskog igrališta i dijela prostora ispred objekta osnovne škole u Izbičnu, čime bi se u cijelosti dovršila izgradnja ovog školskog igrališta. Kroz proteklih nekoliko godina mjesna zajednica Izbično inicirala je nekoliko aktivnosti oko spomenutog projekta. Od ishodovanja zemljišta, strojnog iskopa terena, trasiranje podloge, izgradnja tribina, iskopa, izgradnja potpornih zidova, školskog dvorišta i igrališta. U sklopu realizacije dovršetka ovog projekta u prilogu vam dostavljamo troškovnik radova načinjen od stručnog tima tvrtke KTM Brina Posušje. Prema raspoloživim informacijama, osnovna škola u Izbičnoj jedina je osnovna škola na području mjesnih zajednica grada Širokog Brijega koja do danas nema izgrađeno školsko igralište. Vjerujemo i nadamo se kako bi uz vašu pomoć u skorije vrijeme ovaj značajan projekt mogao biti u cijelosti dovršen, te da osnovna škola u Izbičnu konačno dobije izgrađeno igralište, tim više što ove godine obilježavamo jedan veliki poseban događaj proslavu 100. obljetnice osnutka župe Izbično. Poštovanje, Tihomir Crnjak, predsjednik mjesne zajednice Izbično. Kao što je gospodin Tihomir naveo, znači mislim da je od izuzetne važnosti, znači da se taj prostor odradi, pogotovo znači prostor, ajmo reći, ispred znači samog dvorišta, jer tu su djeca faktički nemaju se nigdje igrati, znači zato što je sve razrovano i razrušeno. Pa evo, a s druge strane tu vidjela sam u izvješću gospodina gradonačelnika da on podržava i ove kulturne manifestacije. Jedan od kulturnih manifestacija je tradicionalna izbičijada koja se održava na Izbičkom polju. Međutim, nije često, ali dogodi se svako 3. ili 4. godine da bude kišno razdoblje u tom periodu i da izbičijada ne može biti održana jer se održava u jako teškim uvjetima, pa bi se ista manifestacija mogla premjestiti na to igralište tako da ne bude odgađanja i da ne bude prekidanja te proslave. Pa evo da vidim s gradonačelnikom kolika je mogućnost, odnosno da gradonačelnik kaže kolika je mogućnost, znači da se to napravi do 1.5. znači kad je tradicionalno 100 godina od slutka župe Izbično. Prihvaćam da je važno da to je napravio, da je iznimno važno. Pa je sad upitno jer imamo igrališta koja su isto tako bila kao iznimno važna, pa nema strava da nema kroz asfalt raste, tako da, ali u svakom slučaju radit ćemo na tom da se to igralište i to što je urađeno, sve je to sufinancirano iz odavde koliko toliko, tako da nije ništa nepoznato, ono slavno što treba, ma imamo mi oko ti, evo, koji su ovdje komigi, nerazustane ceste, i potreba i želja da to sve bude bolje, ali nismo u mogućnosti da baš ispunimo sve želje, evo i mene osobno koje dvoju, ja da su ti putevi, ja sam to govorio i u kampanji i čak sam i obećao da ću u ovom mandatu posebno raditi na
na popravljanju stanja što se tiče ovih nerazvrstanih cesta, ali probat ćemo naći nekakav značajniji izvor, jer ovo što nekad u budućnosti nekih par stotina metara ili kilometara asfalta, to donekle stanje popravi, ali u cijelosti i dalje problem ostaje. Veći dio puta ostane loš, a svi su ti putevi dotrajali, svi su oni asfaltirani većina prije 40 godina, možda i neki više, ali morat ćemo tražiti izvore za srednije, pa ne bi ja bježao ni od komercijalnih kredita, banaka, da to malo značajnije uredimo, barem glavne puteve kroz svako mjesta zajednica ima neka gradi svoj put. Pogotovo ove puteve koji autobusi voze, gdje su na primjer to bude dobro. Evo, ja ću zato. Hoćemo do 1.5. Ja ću evo potruditi se da pošto se radi o 100. obljetnici, obljetnici župe, bilo bi drago, evo, probat ćemo to. Ne smijem se, nisu možda znam koliko to prilike i košta, jedno upravljeno prilike koliko to košta, ali ne smijem se osloniti nas izvođači ili daju biti gore politička. Tako da, ali da će lepo sada probati to, jer kad se kreve, to je za par dana se. Biće dobro.